Studenti Fakulteta za islamske studije upriličili su štand na trgu Gazi Isebega u Novom Pazaru na kojem su sugrađanima dijelili poučnu islamsku literaturu i poslastice. Uslov je bio tačan odgovor na postavljeno pitanje iz oblasti vjere. Na ovaj način, ističu iz vijeća studenata Fakulteta za islamske studije, se na lijep način pripremamo za dolazak Mubarek mjeseca Ramazana. Ispred Fakulteta za islamske studije i vijeća studenata FIS-a, zajedno sa mrežom mladih u Novom Pazaru, danas smo organizirali štand podjele hedija, zapravo knjiga, sitnih kolačića i tako dalje, građanima Novog Pazara koji su došli danas do našeg štanda, odgovorili na par lijepih pitanja, poput pitanja koji su to islamski, koji su to imanski šarti, ili bi nam proučili suru Fatihu, Kul Huvala i tako dalje. Nakon toga oni bi dobili hediju. Prije nedjelju dana također je bio postavljen i ženski štand gdje su naše kolegice dijelile također knjige, ali su pored knjiga dijelile i hidžabe našim sestrama u našem gradu. Ovo je samo jedan od dijelova kampanje koju mi trenutno vodimo prije mjeseca Ramazana, također za vrijeme mjeseca Ramazana imat ćemo još puno drugih aktivnosti, inšallah. Nizom sličnih aktivnosti najavljuju se FIS-a na najljepši način dočekat će Mubarek mjesec.